U večerašnjem dnevniku donosimo. Riječane 19. listopada očekuju izbori za sva 34 mjesna odbora na području grada. Na te će izbore sa svojim kandidatima zajedno, okupljeni u takozvanom trećem bloku, izaći pred birače Primorsko-goranski savez, Lista za Rijeku, Akcija mladih i Hrvatski laburisti Stranka rada. Očekuju izbor njihovih predstavnika u svim mjesnim odborima uz istovremeno preuzimanje većine odbora u zapadnim dijelovima i centru grada. Suradnja Male Opatije i Velikog Beča, kako je naglasio gradonačelnik Dujmić, nastavlja se i petu godinu zaredom. Bečki tjedan, jedini takav na području Hrvatske, biti će ispunjen različitim prezentacijama austrijske kulture i gastronomije. Veliko finale cijele manifestacije biti će bečki i opatijski bal u kristalnoj dvorani hotela Kvarner. U auli Ivana Pavla II. U sklopu Franjevačkog samostana i svetišta Majke Božje Trsatske na Trsatu održan je danas prvi dio simpozija u povodu 500. godišnjice osnivanja Franjevačke pokrajine Bosne Hrvatske, koja je svoje prvo sjedište imala upravo na Trsatu. Nastavak simpozija održat će se u Ljubljani, s obzirom da je ova provincija svoje djelovanje tijekom povijesti proširila i na područje cijele Slovenije, gdje danas djeluje kao zasebna provincija. I sutra nas očekuje kišni dan, ponegdje praćeni grmljavinom. Vjetar će biti većinom slab, a temperature od 16 do najviših 22 stupnja. U subotu očekuje nas djelomice sunčano, još povremeno uz malo kiše ili poneki pljusak, osobito na sjevernom dijelu Jadrana. Od nedjelje pretežno ili djelomice sunčano, te postupno toplije. Kako bi za predstojeće izbore u mjesnim odborima grada Rijeke imali što ravnopravni utrku sa SDP-om i HDZ-om, predstavnici regionalnih stranaka PGS-a, Liste za Rijeku, Akcije mladih te Hrvatskih laburista, Stranke rada, danas su potpisali koalicijski sporazum. Mislim da je realnost da će ova kombinacija ostvariti jedan vrlo dobar, ako ne i odličan rezultat. Mi očekujemo da ćemo u zapadnom dijelu grada preuzeti većinu mjesnih odbora, gdje ćemo u svim mjesnim odborima imati vijećnike i da ćemo imati većinu i nekoliko mjesnih odbora u centru grada. Što bi bila neka poveznica ove naše priče? Pa ja bih rekao prvo, u prvoj mjeri to je jedan princip supsidijarnosti, dakle jednog zalaganja da se što veći broj poslova spušta na razinu što bliže građanima. Grad Rijeka je nekad bio predvodnik u funkcioniranju mjesne samouprave, dakle u decentralizaciji u tom smislu, međutim danas ima sredina koje su odmakle nešto dalje nego što smo mi i ovom mislim da će naš dobar rezultat, izbor velikog broja vijećnika i preuzimanje velikog broja mjesnih odbora zapravo biti jedan poticaj da se u ovom sljedećem mandatu krene u dodatnu decentralizaciju riječke mjesne samouprave. Ne mislim u smjeru nekih općina, ali sigurno u smjeru nekakvih mjesnih zajednica kakve su ovdje nekada funkcionirale i imale puno veći smisao i svrhu od današnjih mjesnih odbora. Izrazio je Švorinić zadovoljstvo da se, kako tvrdi, Riječka fronta širi i od toga bi građani mogli imati velike koristi. Šaljemo poruku da u Rijeci postoji alternativa koja može pametnije i poštenije upravljati i gradom i mjesnom samoupravom, a formiranje ovakvog jednog saveza je zapravo prvi korak u početku priče koja bi našim sugrađanima trebala probuditi nadu i optimizam da se u Rijeci mogu stvari mijenjati na bolje. Složni su svi potpisnici sporazuma da je to prilika koju jednostavno moraju iskoristiti i to na pravi način. Tu je ukomponirana borba za radnika, borba za mlade, regionalizam, dakle borba za ovaj kraj i smatram da je to jedan dobar oponent i SDP-ovoj i HDZ-ovoj koaliciji na predstojećim izborima. Listu koju smo sastavili smo od kvalitetnih ljudi. Moram naglasiti, kao što je kolega Švorinić rekao, dakle ovi izbori za mjesnu samoupravu nisu toliko politički izbori koliko su izbori osoba pojedinaca koji su prepoznatljivi u svojim mjesnim odborima i koji će napraviti sve da se život u tim mjesnim odborima poboljša, da se kvaliteta digne na jednu višu razinu. Ja sam siguran da ćemo to uspjeti, isto tako siguran sam, uvjeren da ćemo osvojiti zapadni dio Rijeke, da ćemo osvojiti centar, a sa nekim novim ljudima, nekim mladim snagama koji su se sad pojavile i na istočnom dijelu gdje je SDP bio poprilično jak, mislim da ćemo i tamo uspjet uzeti dio kolača. Grad Rijeka se prema mjesnim odborima, po riječima predstavnika Akcije mladih, ponaša maćehinski, isto kao i država prema gradovima.
Mjesna samouprava u gradu Rijeci je u principu namjerno rascjepkana na ovakav način i stvarno je žalosno da gradovi poput Zagreba, Splita, Osijeka, Zadra imaju gradske četvrti ili kvartove, kako god ih nazvali, a da grad Rijeka to nema. Nažalost, dok se ne promijeni nekakva vlast unutar mjesnih odbora, neće ni doći kvalitetna inicijativa da se to sve skupa izmijeni, da dobijemo gradske kvartove ili četvrti, kako god ih nazvali, i bez okrupnjivanja teško će doći do realizacije nekih konkretnih projekata u mjesnoj upravi. Ovo što se do sada radilo u mjesnoj samoupravi, bez obzira na tako lijepo prezentirana izvješća koje smo primili u gradskom vijeću, realno je ništa. Realno je ništa, to su stvarno mizerne stvari, da li neko organizira jedan ili dva turnira u kartama je stvarno nebitno. Realno da ti ljudi koji jesu u mjesnoj samoupravi nemaju mogućnost promijeniti svoj zavičaj, da nemaju mogućnost promijeniti svoj okoliš oko zgrade, oko kuće i nemaju utjecaja na gradsku politiku. Ako se ne promijeni vlast u mjesnim odborima, to će ostati na tome. Sve stranke potpisnice sporazuma suglasne su da je došlo vrijeme da se predizborno stvori pravi riječki treći blok, svjetonazorski lijevo orijentiranih opozicijskih stranaka, koje će onda zajedno udružene predstavljati jednu ozbiljnu alternativu SDP-u i HDZ-u. Nama je svima zajedničko zapravo zalaganje za što širu decentralizaciju, pa tako evo, sada zapravo i počinjemo od same baze, dakle od najniže moguće razine mjesne samouprave, a intencija nam je da se naša zajednička suradnja ojača i nastavi naravno sve do idućih lokalnih izbora. Izbori za mjesne odbore nažalost nisu baš toliko medijski razvikani, pa zbog toga možda građani nisu previše ni informirani o samom održavanju izbora i njihove važnosti, pa zato imamo kao posljedicu slab odaziv građana na izbore i zapravo situaciju da se na te izbore pojavljuje samo stranačka mašinerija. Mi to želimo promijeniti svijest birača, želimo istaknuti da su izbori za mjesne odbore itekako važni, jer zapravo preko tih mjesnih odbora građani mogu neposredno utjecati na kvalitetu života u svom kvartu i rješavati nekakve svakodnevne probleme, i zato nije sve jedno i nije nebitno koji su to članovi koji sjede u mjesnom odboru. Suradnja Male Opatije i Velikog Beča, kako je naglasio gradonačelnik Dujmić, nastavlja se i ovu godinu. Bečki tjedan, jedini takav na području Hrvatske, biti će ispunjen različitim prezentacijama austrijske kulture i gastronomije. Ja moram izraziti zadovoljstvo i konstatirati još jednom da Austrija i austrijsko tržište je za nas jedno od najinteresantnijih tržišta i zapravo ovdje ostvarujemo i najbolje rezultate. Još jednom napomenuti i naglasiti jako dobre veze između Velikog Beča i Male Opatije, gdje konstantno održavamo razne okrugle stolove, dogovaramo suradnju, učimo od Velikog Beča i ovdje imamo jako veliku pomoć ne samo poglavarstva grada Beča, nego i veleposlanice iz Austrije koja ima svoju rezidenciju u Zagrebu. Isto tako moram izraziti zadovoljstvo, jučer ste bili na presici, najveće investicije, najveći investitori dolaze sa austrijskog područja. A nešto je posebno napomenuo kada je riječ o austrijskim gostima. Vole i prepoznaju ovaj kraj, jer oni uvijek rado napominju da je zapravo Opatija bila zimski vrt Beča. Prema tome, eto, to je onaj program pred i pod sezonu gdje mi kažemo idemo na austrijsko tržište zbog ovih povoljnih klimatskih prilika, bar su bile do sad, Opatija ide kako kod njih prepoznata. Dujmić je naglasio što predstavlja ta manifestacija za grad Opatiju i cijelu regiju. Kroz cijeli tjedan to je susret i političkih i gospodarskih struktura Beča, a i naših, gdje dogovaramo nastavak buduće suradnje, a isto tako prilika da se Beč prezentira u gastronomiji, da se prezentira u kulturi, imamo izložbe i dogovarat ćemo daljnju suradnju. Dakako, da eto, kruna tog bečkog tjedna je poznati bečki bal,
kažem Bečki bal, jer to je brend koji eto tu čast ima samo Opatija, a svi znamo da može imati samo jedan grad u jednoj zemlji, pripala je Opatiji. I eto, ovdje je opet druženje politike, gospodarstva i to je prilika da svi zajedno još jedan put rezimiramo našu suradnju i druženje gdje ćemo dogovoriti daljnje korake u suradnji. Otvorenje Bečkog tjedna dogodit će se u ponedjeljak, 15. rujna, na terasi hotela Mileniji. Dolazi gospodin Ernst Voller, predsjednik odbora za kulturu grada Beč i zamjenik predsjednika Komisije za europska i internacionalne pitanja i naravno naš gradonačelnik Ivo Dujmić. Poslije toga imamo jako poznati opana diva ili opana pjevačica iz Beča, Marija Helinek. Ona je bila sad u 8. mjesec na Piano Festivalu Split i sad već je tu kod nas u Opatija i jako internacionalno ide tur u Europa. Ulaz je slobodan. A utorak imamo u Špora jedan izložba, jako interesantna tema, Royal Dreams i Glorious Future od Red Carpet Award iz Beča. Ovo je neka izložba jako interesantna za budućnost između suradnje, između grad Opatija i Beč. A vrhunac Bečkog tjedna je već 7. godinu zaredom Bečki bal u kristalnoj dvorani hotela Kvarner. Bal otvaraju Bečki orkestra, isto original Vina Strauss Kabele i ovog godina novi tradicionalna plesna škola Kobecki iz Beča. Imamo posebna gošća Katarina Kola i naravno koja je svaki godina ulaznica je 50 euro, mi uvijek držimo iste cijena i rasprodana već dosta, ali možete još uvijek kupiti karate kod festivala Opatija ili kod mene kod Kvarner Turistik. Idućeg utorka od 18 sati u paviljonu Juraj Šporer bit će otvorena po mnogo čemu posebna izložba Royal Dreams Glorious Future koja stiže upravo iz Beča. Opatija je dakle jedina u Hrvatskoj partner ovom projektu, ovoj nagradi. Ona se upravo poklapa sa onim što su ciljevi Hrvatskog muzeja turizma, a to je da se okreće mladim umjetnicima, da podiže njihovu vidljivost i potiče razmjenu, dakle međunarodnu razmjenu mlađih umjetnika. To je nagrada koja 5 godina postoji u Beču. Do sad su surađivali sa New Yorkom, Minhenom, Berlinom, Danzigom, Trstom, i evo, ove godine se uključuje i Opatija. A za sve gastrožitke u Bečkom tjednu zaduženi su Mileniji hoteli. U našim kavanama Wagner i Continental, svi gosti sljedeći tjedan imaju priliku probati kave koje su karakteristične za bečke kavane. Ima ih 18 vrsta, tako da evo cijeli tjedan mogu uživati u okusu kava. To je jedan specifičan način priprema karakterističan za bečke kavane tradicionalne, tako da to je nešto što je zanimljivo za probati. Uz to u restoranu hotela Mileniji cijeli tjedan mogu se probati neki najpoznatiji specijaliteti bečke kuhinje. U auli Ivana Pavla II. U sklopu Franjevačkog samostana i svetišta Majke Božje Trsatske održan je prvi dio simpozija u povodu 500. godišnjice osnivanja Franjevačke pokrajine Bosne Hrvatske, koje je svoje prvo sjedište imala upravo na Trsatu. 10 znanstvenika svojim su prilozima pojasnili i vrijeme i uzroke nastanka ove provincije, koja je danas dio veće Franjevačke provincije Svetog Čirila i Metoda, ali i književne i druge umjetničke doprinose koji su nastali u uskoj vezi s djelovanjem provincije Bosne Hrvatske. Tako su dr. Marko Medved i fraj Manuel Hoško govorili o povijesnim okolnostima u kojima je provincija nastala, te o različitim ustrojbenim oblicima kroz koje je provincija djelovala. Ova provincija kojoj slavimo 500. godišnicu, početak Bosna Hrvatska, je mijenjala tijekom svoje povijesti naziv, a hrvatski dio te provincije, jer je ona povlačila se sve više prema zapadu Hrvatske i onda prešla u Hrvatsko Zagorje i u Sloveniju. Hrvatski dio te provincije 1900. je sastavni dio provincije Svetog Čirila i Metoda. Ta provincija Bosna Hrvatska je zapadni dio danas provincije Svetog Čirila i Metoda i samostan na Trsatu joj je središnji. Zašto? Ovoga časa to je samostan koji je vezan u svetište Gospe Trsatske i Franjevci su 453. postali već čuvari svetišta. To je njihova zadaća stoljetna ovdje na Trsatu.
pet i pol stoljeća oni su u službi ovoga svetišta, mijenjaju svoju pripadnost različitim franjevačkim grupacijama, ali temeljni vid njihovog djelovanja, temeljni njihov posao jest samo svetište. O franjevačkoj graditeljskoj aktivnosti u Hrvatskom primorju govorio je na simpoziju dr. Marijan Bradanović, a ostacima samostana u Lici i Krbavi dr. Zorislav Horvat. Zanimljivi su bili prilozi doktorice Arijane Koprčina, koja je govorila o relikvijaru Barbare Frankopanke, koji se čuva na Trsatu, te doktorice Ine Srdečko-Nestra, koja je govorila o ulozi Franjevaca u stvaranju i očuvanju hrvatske književne i kulturne baštine, na primjeru lekcionara Bernardina Spličanina, čiji se jedan od samo tri sačuvana primjerka danas nalazi na Trsatu. Dr. Jože Škofljanec iz Ljubljane govori o širenju provincije Bosne Hrvatske u Zagorje i potom Sloveniju. To što danas slavimo obljetnicu, i to 500 godišnicu, osnivanja jedne franjevačke provincije koja u svom početku bila provincija hrvatskog jezika, a možemo reći hrvatskog naroda, i kroz stoljeća postala je internacionalnom, a u užem smislu provincijom slovenskog i hrvatskog naroda, nije slučaj. Najvažnija činjenica koja je utjecala na to, to je sabor u Cetinu, u Franjevačkom samostanu, gdje Hrvatski sabor daje pravo Habsburgovcima da uzmu krunu Svetog Stjepana. Tom odlukom otvorena je granica koja je bila prije jako tvrda, puno se omekšala i Kupa i Sava nisu više prepreka, nego spajaju ta dva naroda, otvaraju vrata Franjevcima da mogu doći u slovenske zemlje, u unutrašnje austrijske zemlje i tamo osnivati nove samostane, ali i preuzimati samostane koji su tada tamo već postojali. To su samostani u Novom Mestu, u Ljubljani i u Istarskom Pazinu. Kroz stoljeća, zbog uvjeta, uglavnom političkih, jer je Ljubljana bila centar iz kog se više manje snabdjevalo prostore zapadne Hrvatske, odnosno vojne krajine, preselilo se i središte provincije iz Trsata u Ljubljanu, a polako preuzima taj dio provincije i vodeću ulogu. U nastavku simpozija doktorica Nela Veronika Gašpar i dr. Richard Pavelić predstavili su Raj duše Katarine Frankopan kao molitvenik kasno srednjovjekovne tradicije, a doktorica Veronika Reljac je priopćila o marijanskim porukama istoga dijela. Doktorica Veronika Škarić govorila je o Gospi Slunjskoj. U sklopu Trsatskog dana, posvećenog osnivanju provincije, promovirano je i treće reprintizdanje Trsatskog Franjevca Frana Glavinića o povijesti Trsata i postanku provincije Bosne Hrvatske. Nastavak simpozija održat će se u Ljubljani, a sa zanimanjem se očekuje i zbornik radova sa simpozija. Riječ je o brodovima tipa car carriera koji će moći prevoziti 7000 vozila na 13 paluba. Brodovi su dužine 200 i širine nešto više od 32 metra, a pokretat će ih pogonski motori s dosegom brzine od 20 čvorova. Dakle, Uljanik će ponovo početi graditi brodove za prevoz automobila s tom razlikom što ćemo ovog puta, dakle, tri najgornje palube umjesto čeličnih limova upotrebljavati sendvič kompozitne panele koji će smanjiti masu opremljenog praznog broda, smanjiti na taj način i težište po visini broda, a brod će normalno u eksploataciji trošiti manje goriva i normalna emisija štetnih stakleničkih plinova će biti manja, i to za nešto manje od 8%. Što se tiče dinamike gradnje, kompozitni sendvič paneli omogućuju skraćenje roka isporuke za otprilike 3 tjedna. Usto oni odgovaraju najnovim ekološkim zahtjevima proizvodnje, budući se montiraju bez zavarivanja te ne korodiraju, što također dovodi do stanovitih ušteda, ističu u Uljaniku. Još bih naglasio da su se ti sendvič paneli zapravo razvili tijekom projekta Delight Transport,
u kojem je sudjelovao i tim stručnjaka iz Uljanika i praktički su zapravo na nekakvim, taj sendvič panel se ispitivao na jednoj rampi koja je bila postavljena na parkiralištu u kasarni Uljanika i nakon određenog zapravo broja prolazaka automobila preko te rampe pokazalo se da su oni sasvim zadovoljavaju te kriterije i da su i puno trajniji i da mogu se nositi dakle sa čeličnom konstrukcijom. Inače je cijeli se projekt financirao novcem Europske unije, a puni kapacitet ove vrste brodova koji će moći primiti 7000 vozila odgovara koloni dugačkoj 31 km. Rok isporuke novih 3 car carrier brodova za naručitelja sa Kajmanskih otoka je 2016. odnosno 2017. godine. Pod nazivom Ardignano 14 krije se novi kulturno-umjetnički projekt nastao u organizaciji Vijeća Srpske nacionalne manjine grada Vodnjana u suradnji s koordinacijom Srba u Istri i Arte studijom iz Beograda. Više o svemu izvješteno je danas na prijemu kod gradonačelnika održanom u Maloj vijećnici grada Vodnjana. Mi sudjelujemo kao grad Vodnjan, znači putem gradskog proračuna u podmirivanju jednog dijela njihovih troškova boravka, a oni će slikati znači po samom znači Vodnjanu ovoga ono što naravno oni budu odabrali i što im se bude svidjelo. Vodnjan kao multietnički grad se nada da će ovaj događaj postati tradicionalan. Organizatori ističu kako Vodnjan nije slučajno odabran da postane domaćin. Umjetnici su naime prošle godine izletom po Istri zapazili ovaj gradić i odabrali da upravo on bude mjesto gdje će se oni stacionirati. 12 umjetnika iz Hrvatske, Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Rumunjske, Mađarske i Francuske svoje će radove ostaviti u Istri kako bi ostali trajno pokretno dobro. Prosto nisam imao problem kada sam pravio selekciju od tog mora fantastičnih slikara sa kojima sarađujemo i sa kojima smo partneri prethodnih godina. Izabrao sam lako dakle, tih 12 slikara koji će moći da odgovore izazovu i da ostave Vodnjan na svojim platnima onakav kakav u svojoj lepoti jest. Umjetnici su različitih godina i različitih pravaca. Kolonije za njih predstavljaju mogućnost da se druže sa kolegama, upoznaju novu sredinu i mentalitet, što je značajno za njihov daljnji rad. Meni je ovo prvi put u Istri i iskreno budem veliko zadovoljstvo i čast da eto, kao najmlađi član predstavljam Srbiju na ovom mjestu koje je zaista nestvarno i inspirativno. Ja iskreno očekujem da ću sve te utiske apsorbovati i predstaviti kroz moje dela na najbolji i najiskreniji način. Dobra strana njihove profesije je da kada kasnije putuju na različitim mjestima, uvijek se sretnu sa svojim radovima, kazala je Nevena. U naredna 3 dana umjetnici će svoja djela stvarati u centru Vodnjana. Naravno, izložba radova očekuje nas u subotu u galeriji Portarol. Trener Puljana Igor Pamić na konferenciji za medije istaknuo da su njegovi momci dobro radili tijekom ove prvenstvene stanke i da su prijateljske utakmice protiv Kopra i Gorice, bez obzira na rezultat, odigrali na dobroj razini, te da puni samopouzdanja očekuju nastavak prvenstva. Po tko zna koji put ponovio je da će protiv Dinama, kao najkvalitetnije momčadi lige i prvenstva, njegovi igrači morati ući u susret čvrsto i koncentrirano, što jamči i povoljan rezultat. Dinamo će biti na svom nivou, to nemojte sumnjati. Oni su ušli u jedan ritam, sve su bolji, uigrani i bit će sve bolji. A mi moramo biti na najvišem nivou da bi mogli se suprotstaviti. I onda možemo očekivati povoljne vijesti iz Maksimira. Inače, za sav respekt, mi moramo prihvatiti činjenicu da je Dinamo najbolji. Međutim, isto tako moramo jedan put reći, ma majku ti Božju,
idemo bez straha, bez opterećenja, pa šta bude, bude, šta Bog da. Jer ako takvi ne budemo, onda opet ništa. Opet ništa, ja bih stvarno htio da tamo izgledamo bolje. Proti u kući sa Dinamom još nekako izgledamo. Još neka, to je okej, ajde. Ali vani to nije dobro. To zaista nije bilo dobro do sada i očekujem da dečki tu budu bolji. Da moramo biti bolji. Nova Ilija u Istrinim redovima, mladi krilni napadač, Osječanin Dino Špehar, koji je u Istru stigao ovoga ljeta na posudbu upravo iz zagrebačkog Dinama, očekuje da uz pravi pristup i zalaganje njegova nova momčad u Maksimiru može do bodova. Znamo za njih da su kvalitetna ekipa, najkvalitetnija u Hrvatskoj, ali ništa, znamo i mi svoje kvalitete, idemo hrabro u utakmicu i probati izvući pozitivan rezultat. Što se tiče sastava, Pamić će u Maksimir voditi 20 igrača, s tim da prvu 11-oricu još nije odredio, naznačivši pritom da Vučko i Batur ne konkuriraju za prvi sastav, dok Zvonka Pamića i Petra Franjića, koji još nisu u pravoj formi i nemaju nastupa, drži svojim skrivenim adutima. Trener žuto-zelenih najavio i novu formaciju igre svoje momčadi s kojom će se suprotstaviti modrima. Susret 8. kola Max TV prve hrvatske nogometne lige između Dinama i Istre igra se u subotu u Maksimiru s početkom u 19 sati. Evo nekoliko riječi o vremenu. Nastavlja se obilna kišna epizoda koju nam je priredila ova ciklona. Gotovo nema područja u Hrvatskoj gdje nije pala obilnija kiša. Na riječkom području do sad je palo oko 30 do 65 mm po četvrnom metru, no u noći se očekuju nove velike količine oborina. Rijeka je u 13 sati mjerila 17 stupnjeva, u čak 84% vlage, slične vrijednosti i u ostalim dijelovima županije. I sutra nas očekuje pravi kišni dan, ponegdje praćen i grmljavinom. Vjetar će biti većinom slab, na sjevernom Jadranu umjerena, podno velebita i jaka bura. Temperature od 16 do najviših 22 stupnja. Na Jadranu u subotu djelomice sunčano, još povremeno uz malo kiše ili poneki pljusak, osobito na sjevernom dijelu. Od nedjelje pretežno ili djelomice sunčano te postupno toplije.